Kraljevički paratrijatlonac Antonio Franco vratio se s paraolimpijskih igara u Tokiju, na kojima je u svom premijernom nastupu na paraolimpijadi osvojio sjajno peto mjesto. Stvarno mogu reći da sam dao sve od sebe, stvarno nisam mogao bolje u ovom trenutku, sve tri discipline sam dao maksimum i što se pokazalo, vremenski je stvarno bilo najbolje do sad, osim ajmo reći trčanja, ali s obzirom na vremenske uvjete isto super, jer svi su imali malo slabija vremena. Antonijev nastup bio bi još uspješniji da mu se tijekom trkačkog dijela triatlona nije dogodila nezgoda s protezom. Imao sam pad u jednom, tamo početkom drugog kruga, onako proklizao sam i pao, udario i malo se pomakao list, pa nisam više mogao trčati kako sam mogao. Osjećaj nastupa na paraolimpijskim igrama Franku predstavlja snažan motiv za godine koje slijede. Stvarno je super, znači ono, trudiš se, radiš za nešto i onda dođeš među sve te vrhunske sportaše, shvatiš da si ti dio toga, da si ti među najboljima na svijetu i na kraju odradiš tu utrku. I stvarno je i organizacija same utrke, baš se vide nivo iznad. Kraljevička raketa, kako ga od milja zovu njegovi sugrađani, zbog strogih epidemioloških mjera nije uspio detaljnije upoznati japansku prijestolnicu. Nismo mogli izlaziti iz olimpijskog sela, samo kad smo išli na treninge, oni su nas vozili sa busem do treninga i nazad. A što se tiče samog sela, mislim sve se moglo, sve se koristilo, kretanja sve normalno, jedino što smo morali imati maske i svugdje gdje ulaziš moraš dezinficirati ruke. Kraljevički paraolimpijski biser s optimizmom gleda u budućnost, vjerujući u nastup na idućoj paraolimpijadi 2024. u Parizu. Teško je bilo izboriti te same olimpijske, onda uvijek ono, trujiš se, ono, nesigurno si, jesi dovoljno dobar, nisi. Ovo mi samo potvrda da vrijedim, da dobro radim i naravno motiv za više. Među najmlađima sam, svi ostali su, ajmo reći, 5-6 godina stariji. Tako da oni su na svom vrhuncu, a sad je pitanje mi mlađi koliko ćemo ih stići do Pariza. Nakon jednomjesečnog odmora, Franco će nastaviti s pripremama za novu sezonu, u kojoj ga očekuju nastupi na europskom i svjetskom paratriatlonskom prvenstvu te brojne utrke svjetskog kupa.